Vešanje. Ne možete doći onako, bez veze. U ovaj grad se ne dolazi slučajno, u prolazu. Njega ne možete posjetiti usput, jer se nalazi izvan svih glavnih saobraćajnica. U Tešanj se zapravo može doći samo maksus, s namjerom. Tako je još prije 300 godina i austrijski princ Eugen Savojski s namjerom, ali zlom namjerom, krenuo da osvoji Tešanj. Popalio je sve gradove u dolini Bosne i stigao do Tešnja. Sa 1000 pješaka i 900 konjanika opsjedao je grad, ali ga nije mogao osvojiti. Zaobišao ga je. Ali danas se grad ne zaobilazi. U Tešanj se dolazi, sad se filmski izražavamo, da se vidi kako iznad njega zora sviće. Zato, dobrodošao namjerniče. Što se nižu, moji dami, kao biseri. Istoričari pominju Tešanj još u 10. vijeku, a 1461. godine kralj bosanski Stjepan Tomašević darovao je svom stricu Radivoju Krstiću posjede na području Tešnja. A 4 godine kasnije kralj novoosnovanog bosanskog kraljevstva Matija Kotromanić stoluje upravo ovdje. Gradeći i dograđujući tvrđavu koja dominira mjestom kao zaštitni znak, stari Iliri, Rimljani i Slaveni računali su na odbranu od neprijatelja. To se kasnije u slučaju napada Eugena Savojskog, na primjer, pokazalo kao vrlo mudar potez. Gradina je za vrijeme Turaka imala stalnu vojnu posadu. Za više od 6000 kvadratnih metara površine, jedna je od najvećih u Bosni i Hercegovini. Tu je i Tešanjska sahat kula iz 17. vijeka, koja i danas pokazuje tačno vrijeme, a pokušava se zadržati i autentičan izgled gornje čaršije. No, tvrđava je tek najuočljivija od brojnih kulturno-istorijskih spomenika u Tešnju. Eminagića konak ili Eminagića kuća, na primjer, najstariji je objekat porodičnog graditeljskog nasljeđa u Tešnju. Pretpostavlja se da je sagrađen u prvoj polovici 19. stoljeća, a ucrtan je i u prvoj geodetskoj snimci Tešnja iz 1882. godine. Konak je inače turska riječ koja označava kuću za stanovanje. Ferhadija džamija, objekat pod zaštitom države, građena je oko 1564. godine. U dvorištu Ferhadije je mezar njenog vakifa i graditelja Gazi Ferhad Bega, dobrotvora i zaslužne ličnosti za razvitak Tešnja. Na nišanu njegova mezara uklesan je epitaf arapskim jezikom, takozvanim Nesuh pismom, što je i najstariji islamski zapis u Tešnju. U Bosni i Hercegovini inače postoje svega 4 podkupolne džamije, koje se prema imenu njihova osnivača nazivaju Ferhadijom. To su džamije u Sarajevu, Banja Luci, Žepču i Tešnju. Ferhad Beg je od 1526. godine bio čifluk sahibija grada Tešnja. Nakon Mohačke bitke 1526. godine, on je duže vrijeme bio nastanjen u gradu i bio imenovan nadzornikom Gazi Husre Begova Vakufa, utemeljenog na lijevoj obali rijeke Usore. Tom prilikom utemeljio je svoj vlastiti vakuf smješten na desnoj obali rijeke u koju je uvakufio džamiju, medresu, karavan sara i 32 dućana, dva vrta i kuću. Ovo se zna. U Tešnju se pije najbolja mineralna voda na svijetu. Gotovo sva izvorišta tešanskih mineralnih voda smještena su u širem rejonu izletišta Tešanski kiseljak. Ovom se nekada poznatom regionalnom izletištu polako vraća stari sjaj.
I pazite sad, na ovom mjestu nekad je bila velika divlja deponija smeća. Danas je to sportsko-rekreacioni centar Jezero, koji se prostire na površini od 200 duluma. Ovaj centar je zapravo već 4 godine u izgradnji. Vlasnik Fahir Čeman, koji je skroman i neće da se slika, profit koji je zaradio naftnim biznisom, uložio je u ovu prirodnu oazu. Kaže da je svjestan da će do konačnog otvaranja ovog centra proteći možda još 2 godine i da je svjestan da ovdje nema brze zarade. No, da vidimo šta se tu sve nalazi. Minijaturni zoološki brd sadrži različite vrste ptica. Tu su i paunovi, poni konji, nojevi, zatim jeleni. U samom jezeru se nalazi preko 50 tona ribe, koja je planirana isključivo za sportski ribolov. Konačno, planira se izgradnja bazena za kupanje, što znači da se radi o jedinstvenom turističkom kompleksu, čak i za bosansko-hercegovačke prilike. Prema tome, odlučite da li se isplati doći i provjeriti kako iznad Dešnja zora sviće. Dobrodošao, namjerniče!